Ćao dragi džepstranci, nadam se da ste dobro danas, da je sve u redu i da je život dobar, naravno. U ovom videoklipu hoću odgovoriti koliko toliko kratko jedno pitanje koje mi jedna pitala u komentarima kod zadnjeg videoklipa. I to pitanje nije toliko lagano odgovoriti, da budem iskren. Tu je teško dati jedan individualni savjet. Mogu samo jedno općenit savjet dati. Koji mislim da će i tebi i svima koji ovaj video klip gledaju malo pomoći mentalno. Ako si ti možda u toj situaciji kao ta žena. Sad ću te povesti malo moje misli. Nisam evo pripremao puno ovaj video. Ovo je većinom, mislim, videoklipovi, svi su na Jobseru, više i manje i više i spontano, zato sad ćete povesti u moje misli, spontano. Pitanje je ovako, i situacija je ovakva. Ti, draga ženo, ti si napisala komentar, imaš dvoje djece i imaš mogućnost možda otići sad u Njemačku. I u Njemačkoj si već napisala sama od sebe, bi radila možda kao čistačica, domaćica u kući, tako dalje. Jer teško je neki bolji posao recimo naći na početku, kad ne znaš jezik perfektno i kad ne znaš, ako nemaš neke druge veće kvalifikacije, recimo gdje možeš možda u firmi internacionalnoj početi sa engleskim jezikom. Znači ako sada normalna osoba kao većina ljudi, ne pričaš njemački, normalno, i dođeš u Njemačku, tu bi eto većinom u logistike negdje radila, neke regale slagala, ili eto čistačica bila. To ti realiziraš za sebe i to misliš da će tako biti. Možda će biti drugačije, to ne znaš. I sad je pitanje, hoćeš ti otići u Njemačku, imaš tvoje dvoje djece, ili ćeš u Srbiji krenuti jednu ekskluzivnu butiku sa fashion stvarima, odjeća i tako dalje, za možda malo ljude koji imaju više para, malo nešto ekskluzivno, koliko sam te razumio, znači ekskluzivno nešto, neki fashion brand što možda nemaš svugdje kupiti, i to za malo bogatije ljude ili za turiste koji dođu tu i hoće kupiti nešto. Toliko sam te razumio. Znači te dvije mogućnosti imaju. Za tebe sada, ima sigurno i treća, četvrta mogućnost. Ali, ja tebi sad ne mogu dati individualni odgovor i totalni savjet, jer ja tebe ne znam, ne znam kakva je situacija sada, kako je sa mužom situacija, jesli osigurana, imaš nešto, jesli nešto uštedila, jesli financijski slobodna možda, ili toliko slobodna da možeš ući veći riziko neki. Ne znam koje iskustvo imaš za tu butiku, fashion znanje i tako dalje. Znači, individualni odgovor ja tebi ne mogu dati. Ali mogu općenito nešto tu reći za tu situaciju. I to općenito od drugih ljudi iskustvo, evo, tebi ispričat kako je to bilo kod nje. Ja znam i poznajem ljude koji su u sličnoj situaciji bili. I šta su oni radili? Oni su krenuli sa prvim korakom vizualizirati pred svojim očima kako hoće oni živjeti za 10 godina. Kako hoće možda za 5 godina živjeti. I kako se oni osjećaju s tim. Eto, ti zatvori oči sada i pitaj se kako ćeš ti se osjećati ili slušaj na sebe, na svoje srce u tom momentu. Ako si sad u Njemačkoj, tu si možda, eto, kako misliš, domaćica, čistačica, u kući si, sjediš, ne znam, razmisli malo kako bi ta situacija bila i kako se ti tu osjećaš. I kad taj osjećaj sebi onda za sebe realiziraš, onda zatvori oči i razmisli kako bi bila, kako bi bio osjećaj sa svojom butikom, gdje ti znaš zašto radiš, svaki dan se ustaješ sa svoju butiku, ideš tamo na posao, obitelj, prijatelji, svi su u okolini tu negdje, blizu, i svaki dan radiš i toliko zarađuješ da
možeš živjeti, preživjeti i da možda možeš investirati pare kasnije za drugu butiku, treću, četvrtu butiku i tako dalje. Znači, pitaj se kako je taj osjećaj i slušaj svoje srce u tom momentu, kako se ti osjećaš u tom momentu. I onda je to prvi korak reći, ok, moje srce, moja vizualizacija, ovo što sam vizualizirao i moje srce, moj osjećaj kaže da je ovo dobar put kojim ja mogu krenuti, ovo je bolji nego ovaj put. To moraš za sebe odlučiti gdje se bolje osjećaš, s kojim put. Onda si nešto napisala, zanimljivo, rekla si, je li to sebično krenuti, imaš dvoje djece, jel sebično to krenuti butiku neku i svoj san možda ostvariti s time ili otići u Njemačku jer Njemačka bi mogla biti bolja budućnost za djecu. Prvo, ja ne znam konkretno eto i koji si i kako je tvoja situacija, ali ne mislim da ti možeš vidjeti budućnost. Mislim da niko od nas ne mogu ni ja vidjeti budućnost, ne možeš ni ti, ni svako ovaj video gleda ne može predvidjeti budućnost. I budućnost u Njemačkoj, to možda sada za tebe je nešto sigurno, da će biti za 50 godina raj na zemlju u Njemačkoj. Ali i dan danas nije to 100% tako. Pitaj se, kako će biti u Njemačkoj za 50 godina? Niko to ne zna. Znači, ako niko ne zna kako će biti budućnost, kako ti možeš za svoju djecu odlučiti da će Njemačka biti bolja budućnost za nje? Ne možeš odlučiti to. Možda je bolje, možda. Je bolje u Njemačkoj isto za 50 godina, bolje nego što je danas u Srbiji, Bosni i Hercegovini i tako dalje. Znači, može biti, a može biti da je ista situacija za 50 godina ili još gora situacija za 50 godina. To niko ne zna. Niko ne može predvidjeti budućnost. Znači, to ne smije biti komponenta tvoje odluke da kažeš ovo će biti bolja budućnost i tu neće biti bolja budućnost. Jer to ne znaš 100%. Ne znaš 100% kako će biti. Znači, to je jedna. A drugo, sebičnost. Šta znači biti sebičan? I recimo kad ti letiš s avionom i instruktor kaže kad ona maska dođe za disanje, kad imate turbulence neke i maska dođe za disanje, da moraš prvo sebi masku staviti na usta da možeš svojoj djeci i onoj osobi kraj tebe pomoći. Znači moraš prvo sebi pomoći na jedan način da budeš ti sretna, da budeš ti sretan svako ovo gleda. Moraš prvo sebi pomoći da budeš sretan i jednu situaciju i jednu budućnost kreirati za sebe, jer ti ne znaš kako će biti budućnost, ali najbolji put previdjeti budućnost je kreirati svoju budućnost. To je jedan pametni čovjek od mene rekao već prije, ne znam sad ko je to rekao točno, ako ti znaš komentiraj dole u komentarima. Ali, najbolji put, eto, predvidjeti budućnost je kreirati svoju budućnost. I zato, budi sebična, budi ti sebičan kad se radi o tvom sanu. Kad se radi o tome da ti ostvariš nešto. Ako imaš tu šancu, ako nije prevelik riziko, recimo, ako ne moraju sada djeca gladovati i patiti se i ne znam ti šta, onda je okej biti sebičan. Normalno, ako djeca se muče i ne znam šta, trebaš neki bolji posao naći, nema tu ništa, ne znam kakva je situacija, možda i je bolje u Njemačku otići. To ne znam, to je taka individualna odluka što ja ne bi bilo ni profesionalno ni dobro reći radi ovo ili ono. To ja neću reći nikome. Znači, svak na kraju mora za sebe odlučiti. Ali, znači, biti sebičan u momentu kad se radi o tvom sanu je nešto dobro. Zašto? Zato što moraš prvo sebi pomoći i drugo, ćeš se kajati na kraju života, pogotovo za one stvari koje nisi probao, koje nisi radio, koje nisi riskirao. Više ćeš se kajati za te stvari nego za one stvari koje si riskirao, što si možda i propao, ali barem si probao te stvari. Dosta ljudi su se pitali
Ima jedna knjiga o tome, gdje je jedna žena pitala ljude koji umiru, gdje se oni kajaju na kraju života. I većina ti ljudi je se kajala za stvari koje eto, nisu probali. Trebao sam više riskirati, morao sam biznes svoj krenuti. Trebao sam više prevesti vremena sa obitelj svojom. Ili tako dalje, morao sam više putovati. Trebao sam riskirati, otkazati posao, putovati. Tako, te stvari oni pričaju za, recimo, zadnjim momentima svoga života. Ja neću za nikoga od vas koja je video klip sad gleda još što je došao do ove minute, sekunde. Niko od vas ne smije na kraju života tako ležati u krevetu i kajati se za stvari što nije probao, nije uradio. Molim te, nemoj se sebe u tu situaciju dovesti. Nemoj sebe u tu situaciju dovesti. Obećaj, molim te. Obećaj sebi da nećeš ti u tu situaciju doći na kraju života. Jer je to žalosno. Imaš ovaj jedan život ovdje, na ovoj zemlji. Možeš ga živjeti, možeš riskirati neke stvari. I zato to radi. Šta imaš izgubiti ako imaš neke... Ako možeš izgubiti svoj život, ok, nemoj onda testirati. Možda. Ali ako ćeš možda manje para imati, ili ne možeš kupiti sad svaki dan cigare, ili ne znam šta, i svaki drugi dan u kino. Ako je to taj riziko, onda je najbolji put riskirati nešto. Zato, još jednom kratko. Znači, sebičnost je loše ako ti nekog drugog vrijeđaš s time. Sebičnost je dobro ako ti možeš svoj san ostvariti s time, biti sretna i biti sretan na kraju života i ne kajati se na kraju života. Ali eto, to je to što sam htio reći ukratko. Malo je teško to objasniti recimo i odgovoriti tako lagano, jer to je ipak velika odluka. I na kraju ipak nije velika odluka jer moraš na kraju na svoje srce, na svoje osjećaje slušati, reći ja hoću ovo ili ovo, ići tim putem. I onda ćeš optimirati na tom putu neke nove odluke donijeti i tako dalje, ali prvi korak počne sa srcem, sa vizualizacijom, sa svojim osjećajem i nadam se da ćeš onda dobru odluku za sebe donijeti. Zato ti želim sve najbolje, nadam se da sam te mogu malo inspirirati, malo misli, dati onaj moje misli spontano koje će ti pomoći na tom putu. Ako imaš ikakvih pitanja još, komentiraj dole u komentari ako ti se svidio ovaj video. Prati ovaj YouTube kanal i eto, sve najbolje na tom putu. Vidimo se. Ćao.